Općinsko vijeće u Stonu novo trasiranje za Lučino razdolje nije izglasalo. Točka je povučena jednoglasnim dogovorom vijećnika uz obećanje da će se za 15 do 20 dana održati nova sjednica na kojoj će biti i župan Nikola Dobrosavić i ravnatelj Agencije za gospodarenje otpadom Josip Bačić, te kako će se naći novo rješenje za bolju zaštitu od procjednih voda koje bi mogle utjecati na Malostonski zaljev. Treba utjecati da taj koeficijent bude daleko veći nego što nekakvi propisi zahtijevaju. Ako je to, ne znam, 3, onda neka bude 5, ali ne ova folija 2,5 mm, nego se može staviti 3 folije, 5 folija. Ispod toga ograničenje... Dobro, to će poskupi projekt dosta. Poskupi se projekt. A šta ako oni ne pristanu na to? A ništa, onda smo protiv svi. Eto, dobro. Na odluku Općinskog vijeća za Dubrovačku televiziju oštre reakcije iz udruge Stonski školjkari. Ovo konkretno što je gospodin Antunica obećao, to ja u to osobno ne vjerujem i mislim ni udruga Stonski školjkari, članovi njeni, s obzirom da je gospodin Antunica već duže vrijeme upozna s Lučinim razdobljem, zna da smo mi koji je naš stav, on tek sad izlazi s nekim obećanjem da će nešto pokušati riješiti. Mislim da je on imao dug niz, evo jedno 10 godina, pa je on se mogao malo pozabaviti s time, on nije napravio ništa, tako da mislim, evo, to je samo neko odgađanje, dobijanje na vremenu, mislim da se to neće učiniti ništa. Radić ističe, alternativa na ovom trasiranju ne postoji. Nama je osobno bitno da se napravi novo trasiranje i to bi trebalo, evo ja još jedan put apeliram na sve državne razine da se učini to, da se odagna svaka sumnja ako postoji i da se zaustavi izgradnja samog centra, jer gledajte, mi smo ovo dobili u nasljeđe, samo reći, od naših generacija prije nas i mislim da moramo to sačuvati za buduće generacije. I ja sam protiv izgradnje, kao i već uglavnom članovi udruge, i mislim da sutra kad nas djeca budu pitala jesmo li protiv toga, da, bili smo protiv toga. Školjkari strahuju za budućnost Malostonskog zaljeva. Svaka čast onome koji ima hrabrosti to izgraditi i ugroziti Malostonski zaljev takav kakav je i uništiti stoljetnu, tisućljetnu, kako god hoćete, znamo otkad je već ta tradicija, znači tradiciju Malostonskog zaljeva i uzgajanja školjaka u samom zaljevu. Ja mislim da ništa ne dolazi u obzir nego znači, izmještanje lokacije, znači novo trasiranje. Gledajte, oni sad govore o nekoj podlozi, zna se već koliko godina kakva je podloga i sad će se neka podloga pojačavati to. Mislim da to ne dolazi u obzir, da nemamo uopće o temu što raspravljati. Radić kaže, nijedna razina vlasti nije iskazala zabrinutost za kamenice i područje Malostonskog zaljeva. Oglušuje se županija, oglušuje se država, nacionalna razina. Znači, mi smo slali prema saborskom odboru za ekologiju, nisu nas niti htjeli saslušati. Znači, išao je dva puta išla molba za saslušanje, niko nas nije htio niti prema tome. Ja ne znam više kome da se mi obratimo i ko će nas to slušati. Niko. Očito nije u interesu, interes je da projekt ide dalje. A nas, evo, ne doživljava niko. Do nove najavljene sjednice Stonskog općinskog vijeća tako su ostala 2 do 3 tjedna. Hoće li općinski vijećnici išta postići, saznat ćemo uskoro.